nastala u glazbenoj radionici škole na tekst kreativne radionice Glazbeni vrtuljak. Aranžer je Aleksandar Valenčić, a mentorice Suzana Štefanić i Ana Matušak. Pozdravite Maju Pilepić i Leu Belajić. Aplauz traje, moramo vas malo uzbuditi. I Risa! Srećom skladbu novoletnjega Kvarnerića predstavit će nam se dvije članice dječjeg pjevačkog zbora Praputnjarski Slavići. Njihove mentori